Štovani gospodine gradonačelniče, uvaženi gosti i uzornici, dame i gospodo, sa neskrivenim zadovoljstvom svih vas pozdravljam u ime svoje i u ime svih vijećnica gradskog vijeća grada Širokog Brijega. Zahvaljujem vam dolasku, upućujem vam iskrenu dobrodošlicu na ovu svečanu sjednicu gradskog vijeća grada Širokog Brijega povodom blagdana za čašća Blažene Djevice Marije na nebo, Dana grada Širokog Brijega i ujedno patrona župe Široki Brijeg. Svoje pozdravne riječi upućujem svim Širokobriježankama i Širokobriježanima, svim našim obiteljima i našim najbližima koji nas pohode za Veliku Gospu. Ovaj datum i ovaj blagdan nije slučajno odabran kao dan grada. Stoljećima se ovaj narod utiče Blaženoj Djevici Mariji, tražeći njenu zaštitu i nebesku i zemaljsku. Da Blažena Djevica Marija bije nad ovim gradom i ovim narodom. Upravimo molitve našoj zaštitici Blažene Djevice Marije, neka nas u buduće prati svojim zaštitom, nastojanju i izgradnje društva na temeljima uzajamnog poštovanja i služenja ljudima i društvenoj zajednici, u vidu osobnog i društvenog napretka. Svečana sjednica, a posebno ova jer je zadnja svečana sjednica u ovom sazivu gradskog vijeća, prilika je da iskažem zadovoljstvo radom gradskog vijeća, radom vijećnika, koji su svojim odlukama, rješenjima, zaključcima i drugim aktima kroz protekle 4 godine aktivno pratili sudjelovao napretku razvijetku grada Širokog Brijega. Gradsko vijeće je kroz svoje programe rada bilo otvoreno za sve prijedloge i inicijative koje su dolazile od svih zakonskih predlagatelja, vijećnika, gradonačelnika, njegovih službi, udruga mjesnih zajednica, gospodarstvenika, javnih ustanova, javnih poduzeća i svih građana. Na taj način gradsko vijeće svojim odlukama uviđalo potrebe gradske uprave, potrebe gospodarstvenika, da bi isti što brže i lakše ostvarali svoju gospodarsku inicijativu i svoje zamisle. Praćene su potrebe javnih poduzeća, javnih ustanova, kao i svih drugih ustanova koje djeluju na području grada Širokog Brijega. Iskreno se nadam i savjesnom radu, dobrom i savjesnom radu gradskog vijeća budućeg saziva. Grad Široki Brijeg je relativno mala sredina, nekih 180 godina, ali povijest Širokobriječkog kraja počela puno prije, što nam govore svjedočanstva iz povijesnog, rimskog i srednjovjekovnog razloga. Kroz svoju kratku povijest, grad Široki Brijeg je prolazio više povijesnih razloga koja ga i nisu mazila. Usprkos tome, danas je Široki Brijeg jedna od razvijenih sredina, zahvaljujući upornosti, pameti, žilavosti našeg čovjeka, ali i pozitivnog djelovanja lokalne samouprave koja je stvarala preduvjete za ostvarivanje rasta, razvoja, napretka grada, gospodarskom, kulturnom, a i sportskom životu. Ističem da gradska uprava stalno radi na stvaranju uvjeta za normalno funkcioniranje života u gradu, na funkcioniranju svih segmenata života. I pored relativnog zadovoljstva učinjenim, nemamo pravo posustati pred preprekama i ne ustrajati u težnji postizanja željenog cilja. Na putu izgradnje boljih životnih uvjeta u našem gradu, putu napretka, pozvani smo svi i dužni smo svi promicati i koristiti sve svoje ljudske vrijednosti i vrijednosti koje smo naslijedili, prirodnu, kulturnu, vjersku baštinu. Pozvani smo ponašati se odgovorno prema javnom dobru, biti socijalno osjetljivi, poštivati jedne druge, voljeti svoj grad i jedino kao takvi ćemo biti bogatiji i sretniji. Svi smo pozvani u svojim ulogama, u svom vremenu, ostaviti trag koji će naš grad, sve nas, generacije koje dolaze, učiniti bolje. Mandat ovog saziva vijeća je pri kraju, a i moj predsjedanje gradskim vijećem protekla 3 mandata. Pa koristim priliku da se iskreno zahvalim svim vijećnicima i vijećnicama, članovima odbora i povjerenstava,
tajništvu gradskog vijeća na odgovornom i savjesnom obnašanju dužnosti. Zahvaljujem se ravnateljima, djelatnicima javnih ustanova i javnih poduzeća, djelatnicima i ravnateljima osnovnih škola, srednjih škola, vrtića, policijskim djelatnicima, zdravstvenim djelatnicima, kulturnim i sportskim djelatnicima, gospodarstvenicima, našim svećenicima, civilnim udrugama proisteklim iz Domovinskog rata, kao i medijima koji su objektivno pratili naš rad. Hvala im na njihovu dobru koju čine i doprinose koju daju radu širokog prijema. Posebno se zahvaljujem gospodinu gradonačelniku Miri Kraljeviću i njegovim suradnicima na vrlo dobroj i plodnoj suradnji u protekle 12 godina, a rezultat je vidljiv u svim poljima javnog života. Mislim, nadam se da budućem gradonačelniku i jedinicima gradskog vijeća neće nedostajati odlučnosti u planiranju i provođenju projekata za buduća razdoblja, sve u želji da život nas i naših sugrađana bude sigurniji, sadržajniji, ugodniji, sa vizijom budućnosti našim mladim generacijama. Iskazujem zahvalnost pijetet prema žrtvama Domovinskog rata, njihovim obiteljima, kao i svima onima koji su kroz povijest na bilo koji način dali svoj obol u stvaranju hrvatske slobode. Zahvaljujem svima koji na bilo koji način promiču ime i ugled grada Širokog Brijega. Hvala vama svima koji su došli svojom nazočnošću uveličati proslavodane grada Širokog Brijega. Čestitke svim Širokobriježankama i Širokobriježanima povodom dana grada. Isto tako upućujem čestitke i gospodinu Krezoviću i gospodinu Brijegiću i svim žiteljima općine Posušje koji isto slave ovaj dan kao dan općine. Hvala vam. Živjeli.